Poštovani gledatelji, dobro večer i dobar dan onima koji nas gledaju u repriznom terminu emisije Zlatna škatulja. Danas ćete čuti nastavak razgovora s magistrom Belom Tonkovićem o vezi između Franjevaca i Subotice, odnosno njihovoj važnosti za ove prostore, te o Hrvatskom dokumentacijsko-istraživačkom centru, čiji je gospodin Tonković osnivač. Godine 1743. dolazi do prelaska iz vojne u civilnu upravu, pa što je to značilo za Suboticu? Dok je Subotica bila vojna uprava, tu su važili vojni zakoni. Glavni zapovjednik je bio zapovjednik garnizona u Segedinu. Mi smo ovdje imali dvije čete, takozvane nacionalne potiske, nacionalne pogranične milicije i ti ljudi su dobijali i te obitelji su dobijali potporu od države, zato što su graničari. I sad, tijekom vremena, granica se pomjerila dalje na istok, više Tisa nije bila granica, nije bila tu potrebna vojne postrojbe, više nisu bila potrebne. I onda je, to ne samo u Subotici, nego i drugdje je tako bilo, odnosno naselje iz vojnog statusa prešlo u civilni status. To je za posljedicu imalo da više ne stiže ništa ni iz Budimpešte, subvencija ne stiže više ni iz Budimpešte ni iz Beča. Ko hoće ostati tu, taj mora otići u građanski stalež. Ako neće otići u građanski stalež, može ostati u vojnom staležu, ali onda ide negdje na granicu. Tako da su Srbi otišli u Banat i otišli su u Kovilj, a neki naši koji nisu htjeli, za koje nije bilo dovoljno zemlje da ostanu tu kao građani, su otišli u Lemeš i prema Čonoplji u to područje. I kad vidite matice, tačno se vidi koja je obitelj kad se preselila na to područje. I onda počinje civilna izgradnja Subotice. Iste godine, 743. školske godine 1743-44. osnivaju se dvije škole odmah u Subotici, osnovne škole, grad ostavio sebi svoju, Franjevci osnivaju svoju, Franjevačka je besplatna. I u Franjevačkoj se predaje na kućnom jeziku, domaćem jeziku, lingua vernacula. Jako dugo se u mađarskim popisima pučanstva pisalo jezik kojim se u kući govori, hazinjelv. Dok se u gradskoj školi predavalo na mađarskom jeziku. Ko je onda znao od naših ljudi mađarski? Praktično niko. I to nije baš tako dobro funkcioniralo. Nekoliko godina je taj učitelj bio tu, pa je onda on otišao, pa je došli. No, uglavnom, kad su generacije narasle, dotle da 3 razreda osnovne škole više nisu bile dovoljne i kada je bilo dovoljno djece da prijeđe u više razrede, ne samo tu pučku školu, narodnu školu da završe, onda su Franjevci prema ondašnjim zakonima koje je država prihvatila, i to je tako posljedica Tridentijskog sabora, prihvatila da patron te škole bude crkva. A u ono vrijeme u Subotici crkva znači Franjevačka crkva. Ona je bila župna crkva. I oni su onda patroni, znači oni se moraju brinuti za profesore, za novčana sredstva, za tu školu i tako dalje, izdržavanje te škole. I onda provincijal imenuje kvalificiranog profesora koji može voditi. 5 godina je trajala ta škola, srednja škola. I onda pater Tomo Porupski je bio prvi profesor koji je vodio tu školu od početka i za njega, kada su te 3 generacije narasle, više razrede je vodio pater Daniel Zavodski. Ta srednja škola je u stvari bila gimnazija. Zvala se tih 5 godina velika gimnazija, onda je bio ispit skrutinijom, vrlo strog ispit. Oni se nisu bojali hoće li učenici naučiti ukrasti pitanja, saznati pitanje. To je bilo otiskano. 1606. je bila otisnuta jedna knjiga, po ovom će se učiti i molim. To je to.
I ko to nauči, svejedno hoće on nositi sa u glavi to ili neće, on to mora naučiti, ko to zna, zna, ko ne zna, ne zna. Neće on pomoći nikakva puškica ili tako nešto. I to je vrlo brzo napredovalo. Tako da bi možemo smatrati da od 1747. u Subotici postoji gimnazija. Onda je osnovan prvi razred i krenilo je to normalno, kako su godine išle, tako razred za razredom. I na kraju, 5 godina poslije toga, 1752. godine, je pater Danijel Zavodski zapisao u kronici da je bilo već više od 200 učenika u gimnaziji. Osim što su Franjevci mnogo učinili za razvoj Subotice, bili su poznati po svom humanitarnom djelovanju. Pa u čemu se ono sastojalo? Od samog početka dolaska vamo, Franjevci su bili povezani s narodom. To nije bilo tako da je naprijed išao Franjevac sa zastavom, onda narod čitava procesija zajedno. To je malo pomalo funkcioniralo, dolazilo. To je Franjevački samostan u Segedinu koji je imao dozvolu od Turaka za slobodno djelovanje. To je Dubrovačka kolonija u Dubrovniku koja je imala eksteritorijalni status, mogli su se ljudi skloniti tamo. Tu su bogati krajevi, tu zemljoradnja je bogata, može i stočarstvo se razviti. Zatim tu je plovni put Tisa, u koju se uliva Maroš, koji je plovan u ono doba bio skroz do Karpata i rudnici soli. Sve to skupa, i rudnici olova i srebra gore u Karpatima, dakle, u onom kraju dakle Tisa izvire. To je sve skupo dovelo do toga da je ovaj kraj oko Segedina i Subotice bio vrlo atraktivan. Osim tog, Budinski pašaluk je imao poseban status u Turskom carstvu, koji je došao vamo, ako je došao s nekog drugog kraja, i ako njegov nekadašnji gazda, vlasnik traži, on je tu slobodan. Sve je to skupo dovelo vama. Da kako da čim ima i naroda, dolaze i nevolje, dolaze vremenske nevolje, dolaze međuljudske odnose i tako. Pogotovo još ako znamo da su turska vojska koja je bila skupljena iz svih krajeva Otomanskog carstva prolazila ovuda pa je pravila jako velike nerede. Franjevci su na vrijeme znali saznati kada će proći vojska, pa su onda narod sklonili. Sigurno ste čuli od svojih starijih priču kako su se naši sahrili u Ludoškom jezeru, zaronili kroz Trsku Diselji dok Turci nisu prošli. Da, to je zapisano u najstarijoj kronici, tako je bilo. Druga jedna anegdota je o takozvanoj Mandinoj šumi, tu ova šuma Božja leđa, oko Tatahaze što je bila i dalje prema Baji. Jedna mlada žena, dok su bježali, sakrivali se pred Turcima, zaostala je, popela se na jedno visoko drvo i pod tim drvetom su Turci prenoćili. Ona je saznala od Turaka što oni namjeravaju i na vrijeme javila svojima. Dočekali su Turke, tako da Turci nisu se više usudili zalaziti u tu šumu. Sami Franjevci su predvodili narod uvijek. Sad ćemo otići vamo, sad ćemo otići vanamo. Nebrojno puta smo bižali Suboticu u Bajmok, iz Bajmoka su dolazili vamo. Znali smo bižati i u sasvim puste krajeve tamo prema Bajši i prema Rogatici, koje su bile totalne pustare. Poslije oslobođenja od Turaka, kad je bila guža tu sa Kurucima, Labancima, Franjevci su nas odveli u Petrovaradin. Tamo smo preživjeli epidemiju kuge 1709. Godine. 1/3 nas se nije vratila. Ona je tamo ili izumrla ili je ostala. Ali su se neki novi iz istočnog Srijema priključili, pa su onda se oni vratili nam u Suboticu. Poznata velika kuga 1738. godine, kada je praktično nije bilo kuće u Suboticu iz koje nije neko bio zaražen i umro. Jedna kuća Antunovićev je totalno odumrla i
testamentarno su onda zadnji koji je ostao živ, ostavio Franjevcima kuću, sad nas više ne vrate s njom šta hoćete i onda su Franjevci prodali tu kuću i iz te kuće su platili slikanje glavne slike na ondašnjem glavnom oltaru ondašnje crkve. Treba naglasiti da su neki Franjevci koji nisu bili rodom s ovog područja svjesno dolazili na ovo područje, znajući šta im se može dogoditi. Tako su za vrijeme velike ove kuge 1709. pater Jeronim Guganović s Ludoša rodom i još jedan ostali tu, nisu otišli u Petrovaradin, nego su ostali tu i obilazili ono malo naroda što je ostalo po Zemunicama, liječili su koliko su mogli, kad više nisu, a mrtve su sahranjivali. Znali su šta im se može desiti. Hvala Bogu, nijedan se nije zarazio. A velika kuga 1738. godine, 2 patra i 1 časni brat su život izgubili. Umrli su od kuge jer su se zarazili služeći bolesnike i sahranjujući ih. Druga dvojica patara i 1 brat koji su iza njih došli, divnim čudom ostali su živi, nisu se zarazili. Tu je bilo godine kad je bila glad. Bilo je prilika kada su manje turske postrojbe išle zamjena garnizona u Budimu, pa se vratili onda nazad svojim kućama i tako dalje. Kad su prolazili, nije tu bila vojska kao sad u 4 redu i maše svim korakom i niko ne izlezi. Ne, to je išlo rulja, pa se to pljačkalo, pa ubijalo, pa odvodilo u ropstvo, svega je bilo. Franjevci su sve to nekako znali javljati ljudima, ljudi, ostavite im koju kravu, koju ovcu, sklonite se, bolje vam je da samo toliko izgubite. A kad je bilo potrebno i intelektualno raditi, pisati testamente, kad je trebalo intervenirati u korist ovog kraja pri Kraljevskom namjesničkom vijeću u Budimpešti, odnosno onda u Dimu, uvijek su bili Franjevci ti koji su znali sročiti što narodu treba i intervenirati tamo pri vladi ondašnje Kraljevine Mađarske. Evo, kako ste i sami rekli, mi bi mogli još i satima, da ne kažem tjednima, govoriti o djelovanju i važnosti Franjevaca za ove krajeve, ali mislim da smo ipak uspjeli izdvojiti najvažnije momente, pa nam evo pri kraju ove teme recite još s kojim ciljem je organiziran skup posvećen 300. obljetnici Franjevačke rezidencije Svetog Mihovila u Subotici? U Vojvodini danas ima 4 Franjevačka samostana. Bio je još jedan 5. On je bio konventualac u Pančevu, ali 1990. godina pater koji je tamo živio nije mogao više izdržati pritisak. Neki Pančevčani su se prema njemu tako ponosili da se danas više ne bi se dičili svojim djelima. Kako je njemu bilo, možete naći u novinama iz tog doba. Tako da je taj samostan predat Zrenjaninskoj biskupiji. To su konventualci. Naši fratri, ti žuti fratri, imaju 4 samostana, Subotica, Baž, Zemun i Novi Sad. Oni su bili u 2 provincije. Novi Sad je 1940. godina osnovan za vrijeme Drugog svjetskog rata, ali Subotica, Bač i Zemun su osnovani 1717. Subotica kao rezidencija u provinciji Presvetog Spasitelja, a u provinciji Svetog Ivana Kapistrana, nekadašnja Bosna Srebrna, su bili osnovani već kao samostani Bač, Sombor i Zemun. Kralj Franjo II, sin Marije Terezije, nije vidio nikakvu društvenu korist od somborskog samostana i tamo pod kraj 1700. godina, 2 godine prije svoje smrti, on je ukinuo i predao biskupi to sve skupa. Tako da je ostala ova 3 samostana. I sa 300 godina do snutka, što je tu na našim područjima još 300 godina staro? Možete izbrojati na 2 ruke. I kad pogledamo ko je izgradio ovo do konca 18. stoljeća, Franjevci su tu sve i sva.
Kad pogledate naše suce, naše senatore i tako dalje, kako se potpisuju, pa to je di god po koji potpis, inače sud su sami križevi. Ne može se voditi grad koji stalno raste, koji skupi toliko novaca za 30-40 godina da sam sebi otkupi pravo slobodnog kraljevskog grada. Taj status, to je koštalo jako, jako puno. Koji uspije toliko skupiti kao suficit u svojim porezima i u donacijama svojih građana. To je vrlo atraktivan grad. Koji grad danas ima suficit? Nijedan. Naši su onda znali tako gazdovati da su to postigli. I sad da mi to ne slavimo. Ja mislim da bi to bio vrlo, vrlo veliki propust naše generacije. U planu je izdavanje zbornika? Već pristižu radovi. Zbornik će se izdati još ove godine. Hvala Republici Hrvatskoj, hvala Republici Srbiji što su subvencionirali čitavu ovu manifestaciju. Biće tiskano. Biće tiskano onako ko kako pošalje svoj članak i mislim da će to biti na razini ozbiljnih znanstvenih skupova na neku temu. Da će se iz toga citirati puno toga, jer smo se na samom početku dogovorili da nećemo reciklirati to što je već rečeno, nego ćemo ići na izvore. Reći ćemo ono što je bilo, a i što sad niko nije kazao. To će biti jedinstveno. Biće puno toga. Jedan od organizatora ove obljetnice, kako sam već spomenula, bio je Hrvatski dokumentacijsko-istraživački centar kojeg ste osnovali 2004. Pa s kojim ciljem i željom? Pa kad sam bio u situaciji da nisam bio dosta dobar, pa su me zamijenili na nekim položajima, onda sam mislio se šta ću s 59 godina sjesti plakat, premlad za penziju, prestar za posao. No imao sam ja već onda dosta staža, nije mi se išlo u mirovinu i onda tako u savjetovanju s mojom obitelji, pa uvijek sam volio istraživati, pa znam jezike, tako kažu, pa zašto ne bi nešto tako napravio. Prvo sam htio napraviti, organizirati institut, ali onda po zakonima se nije moglo institut organizirati, jer za institut je potrebno određen broj doktora i ovih znanstvenih dijela i tako dalje. Ja to nisam mogao skupiti ljude za to. Nego su mi onda u Beogradu savjetovali u Ministarstvu kulture, pa napravio jednu fondaciju, jednu zakladu. I to je obiteljska zaklada. Ničim trgovac je napravio zakladu, izgradio je tu palaču tamo od viška svog novca. Ja od viška svog znanja i iskustva sam napravio istraživačko-dokumentacijsko-istraživački centar. Šta je cilj ovom centru? Skupljati vjerodostojna svjedočanstva o našoj prošlosti i sadašnjosti. Nekoliko ljudi ima oko mene koji tako skupimo stare fotografije, skeniramo ih, gledamo po arhivima šta ima autentičnog. Ima jako puno tog što su ljudi jednostavno samo prelistali jer ne znaju pročitati recimo kurzivnu gotiku. I onda se to prepisati i prevesti, to je izazov. Pogotovo starcima. Nije izazov je otići na utakmicu, izazov je dobru lulu popušiti i izazov je pročitati što niko 300 godina nije pročitao. A odnosi se na nas. I vidi se, nismo mi ovdje bili makar ko. To smo samo sada nekako došli u jednu situaciju da se bojimo sami sebe i da ne znamo sami sa sobom šta ćemo. Imamo mi kapacitete i tekako. Centar postoji, znači 13 godina, pa što je sve urađeno, eto, od kad on postoji? Što je urađeno? Istraživali smo izvore. To nam je najviše bilo. Najveći posao bio i najduži posao bio. Ono što smo našli
mi to malo šire zahvaćamo, ne samo Suboticu. To što smo našli i što su nam dopustili, to smo skenirali, to imamo skenirano. Puno toga je prepisano, što isto nije mali posao. Puno toga se obrađuje, nešto je objavljeno u raznim zbornicima, recimo u 2 zbornika u Beču je objavljeno jedno 500 godina Hrvata u Beču, a jedno drugo hrvatske ustanove u Austriji, što je baš na izvore išlo. Objavljeno je recimo u Zagrebu u jednom zborniku hrvatskih studija u pučanstvu Subotice. Ovdje je u pripremi ovaj zbornik, nešto materijala što se ja našao, a mnogo toga su drugi našli, hvala Bogu, i to mi je vrlo drago. Ne bi volio otići s ovog svijeta, a da odnesem sa sobom iskustvo i znanje. Ono što sam 50-60 godina u školama skupljao, da to jednostavno samo tako ode. Da to mora ostati neka korist narodu. Budući da se među ostalim bavite istraživanjem povijesti hrvatskog naroda na području Vojvodine, možete li nam reći od kada su Hrvati prisutni na ovim prostorima? Ne mogu vam reći. Jer to nemoguće reći. Postoje pisani dokumenti da su već 1541. Da je bio jedan sudski spor u Segedinu koji je vodio jedan po prezimenu Tot. Tot je Slavonac u to doba. Ima još ispred mohačkih vremena podataka Pavao Tomori, koji je bio vrhovni zapovjednik kršćanske vojske na Mohaču. On je Hrvat iz Bosne. On je kao malo dijete emigrirao sa svojim roditeljima i tamo se naselio u Tomoru, u tom mjestu, i zato je Tomori, Pavao Tomori. Ima još stariji. Dubrovčani su putovali ovdje i trgovali su. I ima ovih veterinarskih dopusta, carinskih dozvola, da može sa 30 konja otići od jednog mjesta do drugog. I da piše koji, vidi se, ponekad piše čak i da je to Raguzinus, da je to Dubrovčanin. To je ogromna država bila, od Jadrana do Baltika, da se tako izrazim, nije bilo granica, pa ljudi su se šetali i tamo gdje se nekom nešto svidilo, taj se tamo naselio i ostao i oženio, udala se, to su čitave familije išle. Tako da može se reći da su ovdje živjeli. Sporadično, kako gusto, ja to ne znam, ali bilo je stalno. Pogledajte samo Hrvata. Pogledajte samo ogromnu sličnost ili blisku sličnost hrvatskog i slovačkog jezika. U dokumentima prije dolaska Mađara je to praktično isti jezik. Danas se u gradskoj, danas se tvrdi da su dokumenti gradske uprave iz 1700. godina pisani srpsko-hrvatskim jezikom, bunjevačkim dijalektom i mađarskom ortografijom, doslovno. I istim tim jezikom, srpsko-hrvatski, da kako ne može biti ono dovoljno, niko o tom nije ni sanjao, su pisali i Katančić i Knežević u Kninu, Katančić u Požegi i u Splitu su ljudi pisali istim tim jezikom, štokarskom ikavicom, da je bila mađarska ortografija. To je bila opća ortografija, ne samo mađarska. Prvi put je u 1780. neke godine mađarska ortografija bila kodificirana, u tom smislu da je uvedena kao pravilo. Tako da ne može se u tom smislu govoriti. Jesu li ti ljudi bili svjesni Hrvati ili nisu? Ta lingva vernakula i vjera, mislim da mogu biti kriteriji. Ako je neko u kući govorio hrvatskim jezikom, i ako je bio katolik, onda je sigurno bio Hrvat. Međutim, vidimo recimo u Gradišći, u ovom Beču, da je bilo dosta Hrvata reformata, jer je tamo Vlašić djelovao, to je jedan Istranin koji je Ignjanac Vlašić, koji je bio vrlo blizak suradnik Martina Lutera.
Uglavnom, nacionalnu pripadnost u ono doba nije se tako strogo uzimalo kao danas. Ona se određivala prema pripadnosti jeziku, vjeri i području. Hvala vam na gostovanju i hvala što ste nas vratili u daleku prošlost i upoznali nas s povijesnim događajima i datumima važnim za Suboticu i njeno stanovništvo. Molim, vrlo rado. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Reprizu ove emisije možete pogledati u nedelju od 17:30 i utorak od 13:30. Moj sugovornik bio je jedan od organizatora obilježavanja 300. obljetnice Franjevačke rezidencije Svetog Mihovila u Subotici i osnivač Hrvatskog dokumentacijsko-istraživačkog centra, magistar Bela Tonković, a moje ime je Ivana Petrekanić-Sič.